Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 31. prosinca. U posljednje vrijeme više nije neobično vidjeti kamion sa oznakom HNK parkiran pored Narodnog kazališta ili Jugoslovenskog dramskog kazališta u Beogradu. Taj je prizor što više posljedica obnovljene suradnje nacionalnih kazališta Hrvatske i Srbije od prije nekoliko godina, čime je dogovorena kulturna razmjena između ove dvije zemlje, prije svega međusobnim kazališnim i operskim gostovanjima. Nekoć je to bila normalna stvar, međutim, zahlađenje odnosa donijelo je 20-ljeće gotovo potpunog odsustva suradnje na kulturnoj razini. Srećom, naše glumice i glumci prihvatili su se još jedne uloge, one junaka koje će doslovce prijeći sve granice stvarnog i kazališnog svijeta, te i u susjedstvu doživjeti ovacije kao i doma. Tu su dakako i upravitelji zagrebačkih i beogradskih kazališta, a i ostalih gradova koji su na sebe preuzeli odgovornost i obvezu kulturnog uzdizanja kako domaće, tako i preko dunavske publike. Vodstvo hrvatske manjine u Srbiji 2018. godinu zadovoljno opisuje svjetlim nijansama. Poslije više od 20-ljeća neuspješnih nastojanja da se integriraju u srpsko društvo i politički sustav, Hrvati su u godini na izmaku postali objekti pozitivnih politika državnih tijela i predsjednika Aleksandra Vučića. Na ovo ukazuje predsjednica HNV-a koja je tu dužnost preuzela u prosincu. Osvrnemo li se na 2018. godinu, mogu reći da ju je svakako bilježeo blagi uspon u većini područja za koje je nadležno Hrvatsko nacionalno vijeće. Ono što je najvažnije jeste da se u 2018. godini u rad vijeća i aktivnosti koje smo provodili uključio veći broj suradnika i sudionika nego prijašnjih godina, a uspjeha nije bilo malo. Od otkupa dijela kuće Josipa Bana Jelačić u Petrovaradinu, otvaranje odjela u medicinskoj srednjoj školi u Subotici, lektorata za hrvatski jezik na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, aktivnosti po pitanju osnutka školskog centra, kupovina placa za izgradnju novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ, izrade programe nastave i učenja, udžbenika, didaktičkog materijala za pripremni predškolski program, pa sve do uspješne sjednice MMO-a na kojoj smo najprije dobro artikulirali, a nakon toga i otpočeli rješavanje otvorenih pitanja za našu zajednicu. Najvažniji uspjeh u 2018. godini svakako je bio to da su pripadnici Hrvatske zajednice svojim potpisom podržali elektore, elektori vijećnike i da je četvrti saziv Hrvatskog nacionalnog vijeća uspješno konstituiran. Evo, svima želim da nadolazeći blagdani donesu mir i zajedništvo koje će nam u 2019. godini biti više nego potrebni. Tradicionalno u prosincu svake godine iz tiska izlazi popularni narodno-crkveni kalendar Subotička danica, koji za 2019. godinu na 280 stranica čitateljima nudi bogat i raznolik sadržaj. Nakladnik kalendara je Katoličko društvo Ivan Antunović, a novi glavni i odgovorni urednik je velečasni Josip Štefković, koji je imenovao i novo uredništvo koje čine monsignor Stjepan Beretić, Katarina Čeliković, Larisa Skenderović, Vesna Huska i Marko Tucakov. U više cjelina, nakon redovitog kalendara, astronomskih podataka i informacije o Katoličkoj crkvi, kalendar nudi bogat sadržaj u kojem će čitatelji naći za sebe zanimljivo štivo. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste bili uz nas i pratili naš rad u 2018. godini. Želimo vam mnogo sreće, zdravlja, uspjeha i ljubavi u novoj 2019. godini. Svako dobro, ostanite uz naš program.